Svakako ću se baviti onim stvarima koje su vezane uz hrvatske građane i koje se direktno odražavaju na svakodnevni život naših građana i naravno koje će doprinositi zaštiti naših nacionalnih interesa. Međutim, unutar tog konteksta fokus će biti na onim stvarima kojima sam se do sad bavio u područjima kojima nešto znam. Budući da sam magistrirao i doktorirao pravo zajedničkog, odnosno unutarnjeg tržišta EU, svakako jedno od područja će biti pravna pitanja, posebno zajedničko tržište, mobilnost i zaštita potrošača. Mislim da je to jedno područje gdje ima dosta prostora za napredak i za poboljšanje svakodnevnog života naših građana, znači poboljšanje upravo onih stvari koje se održavaju na svakodnevni život, znači od sigurnosti proizvoda, načina kupovanja, nabavljanja, znači svih onih nekakvih standarda će zaštita na europskoj razini izuzetno bitna. Tu je također naravno i obrazovanje, dolazim iz tog sustava, docent sam na Hrvatskom katoličkom sveučilištu, više predavač na Zagrebačkoj školi ekonomije i menadžmenta. Bio sam pomoćnik ministra znanosti i obrazovanja profesora Pave Barišića, upravo zadužen za područje znanosti i svakako će jedno područje o kojem ću se baviti biti obrazovanje. Postoji puno prostora za napredak, tu je program Erasmus Plus gdje se zalažemo za njegovo povećanje, za utrostručenje proračuna upravo za to, što mislim da je izuzetnog značaja upravo za naše studente kako bi mogli još više sredstava povući za to i kako bi naši studenti mogli imati više resursa na raspolaganju kada odlaze na razmjenu u druge države. Jako je bitno da oni odu u inozemstvo, na druga sveučilišta u Europi, da steknu određena znanja, iskustva i vještine i da se u Hrvatsku vrate i da to onda na našem tržištu rada i u našem obrazovnom sustavu mogu implementirati. I treća stvar koju bih svakako istaknuo, to je područje regionalnog razvoja, odnosno europskih fondova. Kao pomoćnik ministra znanosti i obrazovanja sudjelovao sam u pokretu najvećeg investicijskog ciklusa u hrvatsku znanost u zadnjih nekoliko desetljeća, upravo iz europskih fondova, konkretno iz Europskog fonda za regionalni razvoj i Europskog socijalnog fonda. Tu smo puno napravili, od natječaja za znanstvenu infrastrukturu od milijardu kuna, 373 milijuna kuna za znanstvene centre izvrsnosti, natječaj iz Europskog socijalnog fonda za mlade znanstvenike, mlade doktorande, što omogućilo da jako mnogo njih ostane u Hrvatskoj koji bi inače otišli van. I svakako su to područja gdje ću se boriti za naše nacionalne interese. Mi iduće godine imamo vjerojatno ključno razdoblje gdje će se pregovarati nova financijska perspektiva, odnosno financijski okvir za iduće razdoblje 2021. do 2027. Jako nam je bitno da se izborimo da ta sredstva za Hrvatsku ostanu na visokoj razini kako bismo i dalje mogli ih povlačiti, kako bismo mogli ostvarivati investicije i pomoću njih postizati gospodarski rast. Na kraju krajeva dizati standard kako bi Hrvatska postigla, odnosno sustigla u standardu one najrazvijenije države članica, a što upravo svrha europskih fondova. Druge države članice istočne i srednje Europe koje su ušle prije nas upravo iskoristile tu razliku u vremenu, to razdoblje koliko su prije ušle u Europsku uniju, da bi napravile veliki razvojni iskorak i to je ono gdje Hrvatska svakako treba raditi kako bi ih sustigla i za to ću se zalagati u Europskom parlamentu.